besramno udarila na Pink koju je stvorio. Anđela se drsko oglasila nakon što je pomenuta u emisiji Narod pita. Dve sezone je provela u realitiju ove medijske kuće. U popularnoj emisiji Narod pita sinoć su gostovali Jelena Golubović i Adam Đogani. U jednom trenutku Đogani je krenuo da otkriva detalje svog odnosa, a zatim i sukoba sa diskvalifikovanom Anđelom Đuričić, pa je nazvao pokvarenom, ali razlog svoje ljutnje i razočaranje nije želeo da otkrije. Kako je istakao, o njoj je stekao takvo mišljenje i zbog stvari koje je radila u realitiju, ali i u privatnom životu, ali nije hteo da detaljiše. Sada se oglasila i Đuričićeva, koju su ove reči očito pogodile, jer je čitavu objavu na Instagram storiju posvetila baš Tomi. Zamisli uslov da dođeš u emisiju da bi bio plaćen za istu je da pričaš kako ti narede o određenoj osobi jer Bože moj samo to im prolazi. Samo kažem, razmišljam nešto, napisala je Đuričićeva i tako udarila na produkciju koja joj je dala mogućnost da zaradi i proslavi se u realitiju, ali je na kraju diskvalifikovana zbog divljanja i fizičkog nasrtaja na Maju Marinković,